Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2016. godine pod nazvom At the End of the Tunnel. Inženjer računarstva Joaquin je paraplegičar koji živi sam u svojoj staroj velikoj kući koja čuva strašna sjećanja na ženu i kćer koju je izgubio u prometnoj nesreći koja mu je oduzela sposobnost hodanja. Jedino mu je društvo njegov stariji pas Casimiro koji već neko vrijeme ne može hodati. Kad Joaquin nazove veterinara da ga pita za rezultate njegovih testova, rečeno mu je da oni ne mogu ništa učiniti vezi sa tim. Stoga Joaquin pretražuje internet u potrazi za bezbolnim načinima da uspava psa, kupuje odgovarajući narkotik, ubrizgava ga u neke kekse i sprema ih u staklinku kada za to dođe vrijeme. Jednog poslijepodneva žena po imenu Berta i njena mala kći pojavljuje se na njegovim vratima pitajući ga za sobu koju iznajmljuje na terasi. Vidjeli su oglas i došli bez prihodnog poziva što Joaquinu jako smeta. Betty pokušava pomilovati Casimira koji reži na nju, jer je Joaquin upozorava da to ne čini jer ne voli strance. Jedino se još više naživcira kada se Berta odmah odluči useliti, ali kako mu treba novac jer će mu kuća uskoro biti oduzeta, ne buni se puno. Joaquin je vrlo asocijalan pa mu se ne sviđa kada Berta pokušava provoditi vrijeme sa njim na prvom katu i čak mu pokušava pomoći čišćenjem i pospremanjem. Ali Berta ne odustaje, pokušava razgovarati sa njim i bolje ga upoznati, čak i ako on ne želi odgovoriti na njena pitanja. Ispričala mu je nešto o sebi, govoreći mu da je dobro obučena plesačica koja je došla u veliki grad tražeći uspjeh, ali je završila plesajući uz motku. Kada ga ona pita zašto ne želi prodati kuću kako bi podmirio dugove, on odbija odgovoriti, ali je sasvim očito da mu ona nosi važne uspomene. Berta također preglasno pušta glazbu, a Betty ima naviku skrivati se na nasumičnim mjestima po kući, ali koliko god ponekad mogli biti dosadne, obje se počnu zaljubljivati u Joaquina, pogotovo kada mu naprave posebnu rođendansku večeru. Betty se također uspjeva sprijateljiti sa Casimirom, koji ne samo da prestaje režati na nju, već čak i ustaje i kreće prema djetetu, dopuštajući joj da ga zagrli. Svjedočenje ovome rasplače Joaquina, iako čeka da ostane sam da to učini. Joaquin puno vremena provodi u podrumu gdje radi sa računalima. Jednog dana počne čuti čudne zvukove koji dolaze iz susjedove kuće pa stavi stetoskop na zid kako bi ih bolje čuo. Čini se da s druge strane postoji skupina muškaraca koji također obraćaju pažnju na njegove pokrete i zvukove pa čak znaju da je u invalidskim kolicima. Odluče da će se vratiti kasnije kada ih nitko ne čuje pa Joaquin zalijepi stetoskop na zid i poveže ga sa svojim računalom kako bi sve što kažu bilo snimljeno dok on odje gore na večeru sa djevojkama. Sljedećeg jutra Joaquin sluša snimku i bilježi imena koja čuje, ali ne može sasvim razumjeti šta radi tamo dole osim činjenice da pomiču neke komade drveta uokolo. Treba mu malo konteksta pa odvijačem napravi malu rupu na zidu i umetne malu kameru koja se također povezuje sa njegovim računalom te je prekrije starim ormarićem za računalo. Nakon toga on pokušava izbaciti Bertu i Betty radi njihove sigurnosti, ali im ne govori zašto, a Berta se poprilično naljuti jer su potpisali ugovor. Optužuje ga da se boji pustiti druge ljude blizu sebe i vjerovati im, pa mu daje do sljedećeg jutra da se predomisli. Sljedećeg dana Joaquin im kaže da mogu ostati. Kada se vrati u podrum počne gledati snimku i bilježiti. Ljudi izgleda radi samo noću, a kopaju nekakvu rupu koja bi trebala biti za badnjak, priča se i o eksplozivu. Međutim, najšokantnije otkriće je vidjeti kako dolazi i Berta. Prelazi na drugu stranu preko krovova kako je on ne bi vidio, a ne samo da poznaje te muškarce nego i u vezi sa njihovim vođom, Galeretom. Namjerno je unajmila sobu kako bi ga držala na oku, a Galereto ju kori zato što je prešla jer je mogla biti otkrivena. Nakon što je dao poseban ključ, on je šalje i podsjeća je da je sa njim razgovara samo putem poruka. Kasnije te noći Betty dolazi u Joaquinovu sobu u donjem rublju kako bi ga gledala kako spava nekoliko sekundi prije nego što ode. Joaquin nastavlja gledati snimke i kada vidi ljude kako ispituju nacrt, konačno shvaća šta radi. Kopaju tunel kako bi opljačkali banku na kraju bloka. Dok je Berta na tržnici, Joaquin se pokušava sprijateljiti sa Betty zanimajući se za njene crteže, ali ona ga ignorira. Međutim, otkriva nešto važno. Betty razgovara sa Casimirom, pa Joaquin skriva mikrofon iza ovratnika. Joaquin doznaje da je plan muškaraca staviti novac na mala kolica na kotačima koja će gurati i vući duš tunela. Dok raspravlja o ovoj opciji, Galeretto otkriva da je jedan od njegovih ljudi Moneko slao poruke unutar kuće i poslao nekom adresu banke. To ga razljuti pa dok jedan od razbojnika krene u potragu za Monekom, Galeretto prekori Zurda, svog saučesnika Španjolca, jer je u plan uvukao tako beskorisnog idiota. Muneko je odveden u podrum i dva put je udaren prije nego što su ga vezali za sto, gdje je počeo plakati i objašnjavati da je samo želio vidjeti djevojku koja mu se sviđa dok je bio na pauzi, ali on ništa nije rekao. To nije dovoljno za Galeretta koji ga prekori jer je izložio operaciju opasnosti prije nego što ga obode odvijačem i udari čekićem po glavi. Joaquin sve to promatra sa telefonom u ruci pitajući se treba li zvati policiju ili ne, ali se ne usuđuje. Galeretto brat Canario pita se šta bi trebali učiniti sa tijelom, a Galeretto mu kaže da će se korumpirani policajac koji im pomaže ovom planu pobrinuti za to. Kasnije, nakon što je izvadio mikrofon iz Casimirove ogrlice, Joaquin stavlja sedativ u Bertino vino i veže je za svoj krevet, a zatim uzima njen telefon i postavlja alarm kada će joj ponovno morati dati sedativ.
Nakon toga nastavlja gledati snimke na kojima saznaje da su lopovi dobili informaciju od policajca s kojim rade, rečeno im je da ne smiju dirati sefove 747 i 748 jer pripadaju vrlo važnim dilerima. Dolazi i nova osoba sa eksplozivom koju će upotrijebiti za ulazak u banku. To je žena Rene koja će morati preuzeti mu nekovo mjesto. Kada se Berta probudi, Joaquin je nahrani i pita je zašto izlazi sa takvim kretenom, ali Berta kaže da on nije loš tip, možda je lopov, ali nikome neće nauditi. Kako bi je natjerao na suradnju, Joaquin donosi svoje prijenosno računalo i pokazuje šta su učinili mu neku. Dok ona gleda koliko je njen dečko zapravo užasan, Joaquin odlazi vidjeti Betty i nakon što je naučio da ga se ne smije bojati, dopušta je da uzme staru sobu njegove kćeri i povede Casimira sa sobom. Zatim Joaquin počinje raditi na planu da uzme nešto novca od lopova. Misli da može iskopati rupu na svom katu tačno iza njihovog tunela i jednostavno se nagnuti unutra i uzeti nešto novca iz njihovih malih kolica dok ona prolazi. Kada on ispriča Berti o toj ideji dok je masira udove, Berta mu kaže da će biti uhvaćen i ubijen, ali on vjeruje njegovoj ideji i ponovno je uspava nakon što je ukrade ogrlicu koju drži ključ koju je Galeretto dao. Joaquin se vraća promatranju lopova kako rade i čuje kako psuju kada pronađu vodovodnu cijev u tunelu, što znači da su kopali u krivom smjeru. Oni to mogu popraviti, ali treba će im još jedan dan pa će tamo stići na pravi Božić umjesto na Badnjak, što nije idealno jer se vatromet u Argentini obično baca 24. u noći, ali nadamo se da će ljudi i dalje biti zauzeti slavljen da bi išta primijetili. Stvarno loša vijest za Joaquina je činjenica da su mala kolica zamijenili nosiljkom za mačke jer su veća, čvršća i ako se prevrnu, stvari neće pasti sa njih, što znači da ih neće moći opljačkati dok prolazi jer nije otvorena na vrhu kao mala kolica. Nema drugog izbora, Joaquin mijenja svoje planove. Završava sa otvaranjem rupe na podu i silazi da prekrije poklopac koji je napravio za nju prljavštinom i dobro ga zatvori da se ne primijeti. On također ispituje cijev i uzima njene mjere pazeći da voda još uvijek teče kroz nju. Međutim, kada se pokuša vratiti, ugleda Galeretto i Kanarija kako silaze u tunel pa se požuri sakriti u napušteno područje dok i čuje kako razgovaraju o sigurnoj kući za koju znaju samo njih dvoje i Zurdo. Kanario nije baš sretan što i Zurdo zna jer mu ne vjeruje, pogotovo nakon onoga što se dogodilo samo nekom. Nakon što dvojica muškaraca odu, Joaquin se vraća u kuću baš na vrijeme da ponovno uspava Bertu, ali Betty nema nigdje. Nakon što je pronašao Casimira samog, Joaquin svača šta se dogodilo, Betty je otišla u rupu. Joaquin provjerava kameru i vidi da je njegova sumnja istinita, ona je u drugoj kući i njuška okolo. U tom trenutku muškarci se vraćaju u podrum, ali Betty srećom zna da se mora sakriti. Dok Zurdo traži svoj sad za koji je siguran da ga je ondje ostavio i sada ga ne može pronaći, pridružuje im se još jedna osoba. To je Gutman, korumpirani policajac koji im pomaže u ovoj operaciji. Donio im je popis pretinaca koje moraju izbjegavati jer su povezani sa alarmima i obećava da će poslati policijska kola da patroliraju bilo gdje osim u tom susjedstvu. U zamjenu Galeretto mora povratiti papire iz sefa 155 koje netko koristi za ucjenjivanje Gutmana. Nakon što odu, Betty trči natrag u kuću, Joaquin joj pomaže da se popne, otkrivajući da je ona ta koja je uzela Zurdov sat. Nakon toga Joaquin primjećuje da Galeretto zove Bertu umjesto da joj pošalje poruku i treba da se javi kako ne bi posumnjao. Budući da ona i dalje odbija suradnju, Joaquin ponovno donosi svoje računalo i nakon što mu je istaknuto da je Betty prestala pričati prije 2 godine kada je upoznala Galeretta, pušta snimku sa Casimirovog ovratnika gdje mu Betty govori kako ju Galeretto dodirivao u tajnosti. Joaquin joj kaže da ima plan uništiti svoju operaciju tako što će napuniti svoj tunel vodom, a Berta koja je nevjerovatno uzrana zbog svoje kćerke konačno prihvaća pomoći. Kada telefon ponovno zazvoni, ona podiže slušalicu i kaže Galeretto da je sve u redu i da Joaquin ovih dana gotovo nikad ne ide u podrum. Nakon što je poklopila, Joaquin joj ponovno daje sedativ. Tokom Badnjaka, Joaquin i Betty zajedno gledaju vatrome dok lopovi postavljaju eksploziv. Uzet će pauzu i otići će u 8 ujutro, pa nakon što zaključa Betty u njenu sobu, Joaquin iskoristi tu pauzu da ode dolje i premjesti eksploziv da ga stavi na vodovodnu cijev. Zatim odlazi do kraja tunela i otvara rupu koja ga vodi do banke, gdje obije bravu jedne od zabranjenih sefova 748 i prije odlaska uzme nešto novca u torbu, ne primijetiši da nije zatvorio sam sef do kraja. Na povratku vidi Rene kako provjerava tunel. Misle da se može sakriti na isti način kao prošli put, ali oni će aktivirati ventilator koji će pročistiti zrak u tunelu pa mora požuriti natrag u banku da se ne uguši. Nakon što to završi, srećom po Joaquina, njihove pripreme traju dovoljno dugo da se on vrati dolje i vrati svoju kuću na vrijeme prije nego što ga primijete. Detoniraju eksplozivi, voda počinje curiti iz cijevi, ali ne mogu znati jer pronalaze rupu koju je iskopao Joaquin i misle da ju je napravila eksplozija. Rene ulazi u banku sa dvojicom Galerettovih radnika, Pićijem i Schwarzeneggerom i sva trojica brzo počnu prazniti ušteđevine prema brojima kojim je Gutman dodijelio. Otkrivaju da je 748 već otvoren, ali nemaju vremena razmišljati o tome jer u tom trenutku otkrivaju da voda počinje puniti tunel. Galeretto, Kanario i Zurdo također tu vide, ali umjesto da pomognu, zgrabe novac koji već imaju i pobjegnu.
Pići i Schwarzenegger također pokušavaju pobjeći, ali tunel je već napola pun, pa se vraćaju u banku i otvaraju jedan od povezanih spremnika kako bi aktivirali alarm kako bi ih policija pronašla prije nego što se utope. Ali Rene, koja je pokušala prijeći tunel čim je ugledala vodu, ne stigne na drugu stranu i zaglavi u sredini. Čuvši njene vapaje za pomoć, Joaquin otvori rupu i pokušava je pomoći, ali čim ga ona ugleda, počne vikati i upozoravati ostale na susjeda dok ga pokušava povući za sobom, pa ju Joaquin pusti i ponovno zatvori rupu ostavljajući je da se utopi. Cijev prestaje pucati, voda uskoro počinje plaviti obalu i Joaquinov podrum. Skine poklopac sa rupom i ispere prljaštinu kako ne bi izgledalo sumnjivo, a zatim povuče uže koje je ranije pripremio da na njega padne hrpa starih računalnih ormara dok izlazi iz podruma sa svojom torbom novca. Dok nestane struje u cijelom bloku, on provjerava Bertu koja ga napada i pribija za krevet, tražeći da zna zašto joj nije vjerovao. Joaquin je poljubi i kaže da ima novac kako bi njih troje zajedno pobjegli, ali Berta to ne prihvaća. Ona zgrabi špricu kako bi ga pokušala uspavati tako da Joaquin nema drugog izbora nego je udari da je nokautira. Nakon što je ubrizga sedativ, ispere prljaštinu sa svog tijela i izađe van razgovarati sa policijom pretvarajući se da je nedužni susjed koji je zabrinut zbog vode u svom podrumu, a njemu je rečeno da pričeka unutra. Gutman je u blizini i sve to nadgleda i zove Galeretta da sazna šta se dogodilo, ali ni on ne razumije. Gutman mu poklopi slušalicu kada čuje da nisu mogli preuzeti njegove papire. Nekoliko trenutaka kasnije Gutman vodi grupu policajaca sa sobom da pretraže Joaquinovu kuću, a on im dopušta unutra, i dalje se pretvarajući da je nedužni građanin koji samo želi da sustav učini nešto u vezi sa svom štetom od poplave. Već je pustio Betty vani i natjerao je da ostane sa Bertom u njegovoj sobi kako bi se mogao pretvarati da su mu žena i kći. Podrum je utonuo, pa policajci ne mogu pronaći rupu koju je ondje iskopao i prihvaćaju da u njegovoj kući nema ničeg čudnog. Galeretto i dalje pokušava nazvati Bertin telefon koji je u Joaquinovoj ruci i ignoriran je, ali kada Gutman bude na izlasku iz kuće, on uzima telefon misleći da je Joaquinov i sprema njegov broj, tražeći od njega da ga nazove ako se sjeti bilo čega što bi moglo pomoći u istrazi. Samo nekoliko trenutaka kasnije Galeretto zajedno sa Zurdom i Kanarijom također dolazi u kuću i pretvaraju se da su policajci. Ne želeći pobuti sumnju, Joaquin i pušta unutra dok Gutman šalje poruku koju ga moli da dođe. U isto vrijeme Gutman zove Galeretta da viče na njega jer je otvorio sef 748, ali Galeretta mu bezbrižno poklopi slušalicu prije nego što ispita Joaquina. Kaže mu sve što zna da mu je podrum poplavljen kad su neki lopovi pokušali opljačkati banku i da živi sam jer je žena koja je iznajmljivala njegovu sobu jučer otišla, ali u tom trenutku Betty izlazi iz sobe razotkrivajući njegovu priču. Galeretto vadi pištolj nakon što je provjerio Bertu koja je još uvijek pod sedativima, podiže Betty i ponovno pokušava ispitati Joaquina. I dalje se pravi nedužan, izmišlja nove laži koje na kraju proturječe jedna drugoj, pa Galeretto gurne sa stolice na pod. Kanario ga počinje udarati i šutirati pokušavajući ga natjerati da prizna, a spasilo ga je samo Bertin iznenadni zvonjav telefon. Galeretto ga pronalazi i javlja se na poziv samo da bi otkrio da je to Gutman, koji govori i misli da je Joaquin na vratima. Izbezumljen ovakvim razvojem događaja, Galeretto pušta Gutmana unutra i zahtijeva da zna zašto ima Bertin broj dok ga Kanario veže. Ni Gutman ne zna šta se događa, pa se Galeretto sprema ostrijeliti Joaquina, a tu ga konačno natjera da progovori. Međutim, ono što on govori je još jedna laž, ali ovaj put uvjerljiva. Traži od Zurde da mu pomogne pretvarajući se da ga poznaje. Koristeći sve informacije koje je čuo dok ih je špionirao, kaže Galeretto da bi Zurdo došao do njegove kuće prelazeći krovove kako bi pretukao i uspavao Bertu. On je bio taj koji je rekao Joaquinu za pljačku i rekao mu da otvori rupu na podu kako bi uzeo nešto novca koji bi kasnije podijelili među njih tri. Zurdo ga naziva lažavom, pa kako bi dokazao svoju izmišljenu priču, Joaquin spominje sigurnu kuću za koju su znali samo Galeretto, Zurdo i Kanario i kaže im da otvore obližnji ormar gdje nalazi Zurdov sad za koji Joaquin tvrdi da ga je tamo zaboravio. Stjeran u kut, Zurdo puca u Kanarija koji također uzvrati, obojica su bio isto vrijeme. Dok Galeretto plače nad tijelom svog brata, Berta se budi i grabi ispušteni pištolj kojim ubija Galeretta zbog onoga što je učinio njenoj kćerci. Gutman bježi od tankog užeta kojim su ga vezali i nudi svoju pomoć. Stavlja tijela u gepek svog automobila i daje Joaquinu nekoliko savjeta o tome kako očistiti krv sa poda prije nego što od njega zatraži novac koji je ukrao. Joaquin mu odbija dati ga i pokazuje mu da ima snimku na kojoj radi sa lopovima što bi ga moglo dovesti u nevolju. Gutman se tome nasmije dok ga uzima i jede Casimirove kekse iz staklenke misleći da su obični kolačići. On prijeti Berti vlastitim pištoljem. Joaquin nema drugog izbora nego ga pustiti da ode sa novcem. Dok se vozio, Casimirovi narkotici počinju djelovati, a Gutmanu se zavrti u glavi zbog čega se sudario sa autom i zapalio požar, pa odluči samo leći na tlo i čekati smrt ili policiju da ga privedu. Mnogo dana kasnije Joaquinova kuća je očišćena i ispražena i on ju je spreman ostaviti za sobom kako bi započeo novi život sa Bertom, Betty i Casimirom. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.